da je da piješ možda ili nešto. Drugo, treća ruka, četvrta što skidamo. Da malo odmorimo. A to je sve bio crno. Znači, evo sad je zidko normala. Sve to crno bilo mulno. Što je očišćeno. Bože. Nije ovo, evo ovdje kuhinja, znači evo sve, sve vadi. Maja. Evo sve vadi odavde. Thank you.